Hrvatskoj pod vlašću komunista, dakle, ništa novo. Hrvatskom vladaju neokomunisti, od Franje Tuđmana do Andreja Plenkovića, o tome postoje povijesni dokazi. Hajka protiv hrvatskih navijača, kako protiv vatrenih, dakle, navijača hrvatske nacionalne reprezentacije, tako i klubskih navijača Bad Blue Boysa. Oni su bili prvi koji su se javili kao dragovoljci u obranu Hrvatske od velikosrpske agresije nakon početka srpske pobune, oružane pobune u Hrvatskoj od 17. kolovoza 1990. u Kninu. I uvijek su prvi kad treba pružiti solidarnost, kao za vrijeme potresa u Zagrebu, kada su pomogli u brzoj evakuaciji dječje bolnice u Petrovoj ulici u Zagrebu. No, očito ih je on izabrao kao ciljenu metu da bi preko njih zapravo kažnjavao hrvatski narod, optužujući ih da pjevaju ustaške pjesme, što je optužba za verbalni delikt. To su bile optužbe koje su postojale u totalitarnoj bivšoj Jugoslaviji za vrijeme socijalizma. Tada je, na primjer, čak i poznati hrvatski pjevač Vice Vukov bio proglašen ustašom za vrijeme Hrvatskog proljeća i da on, eto, pjeva ustaške pjesme.